Dobar dan, evo nas ponovno na kanalu Kompjuteri, ovaj put pričamo o Blenderu posle dužeg vremena. Jedan gledalac je postavio pitanje o tome da napravim video o teksturama i UV unwrappingu. Sad ću da kliknem ovdje na UV editing i po defaultu, pošto je ovo sad defaultni objekat kocke i Blender je automatski, da tako kažem, u bukvalnom prevodu, odmota ovu kocku na 2D površinu. I ovdje imamo zapravo na ovoj levoj strani gdje je moja strelica mišla zapravo prikaz ove kocke na 2D površini. Kocka ima 6 strana i ona je ovdje, pošto je naravno defaultni objekat i jednostavna je za unwrap, i Blender je to uradio perfektno. Kliknut ću ovdje na image, new. I generisat ću novu sliku. Ovdje su neke defaultne vrednosti za rezoluciju slike, samo ću je nazvati test. I umjesto generate type, umjesto blank, stavit ću UV grid. Imate dvije opcije ovdje, color grid i UV grid, ali neću da komplikujem sa color gridom, slično je. Stavit ću samo UV grid, odnosno UV grid, i kliknut ću na OK. Ova tekstura zapravo služi da vam pomogne da pravilno unwrapujete vaš 3D objekat. Nisam baš dobro izrazio, nema tu pravilno, nepravilno, kada budem primenio ovu teksturu na ovu kocku. Bitno je samo da bude što manje deformisanih kvadrata na ovoj kocki ovdje, da tako laički najjednostavnije kažem. Da biste vidjeli preview ove teksture ovdje, prvo moram da aktiviram mogućnost pregleda tekstura i da u materijalima dodam da umjesto osnovne boje, vidite ovdje sad je neka osnovna boja koju mogu da promenim u neku plavu boju ili već nešto, nije toliko ni bitno. Bitno je ono da ću ja sada da uradim da umjesto da base color, odnosno osnovna boja, bude image texture. I ovdje imam nekoliko opcija, mogu da učitam neku teksturu, ali ja ću uzeti već gotovu teksturu koja se zove test. I moći ću da vidim preview onoga što se dešava ovdje. Da vam objasnim ovaj gornji deo, pošto je meni ovaj prozor bio sužen ovdje po defaultu, kad se otvori ovaj UV editing prozor, on podeli ovaj 3D pogled na pola. Da biste vidjeli ovaj ovdje deo, možete da pomerate točkić na mišu i tako scrollujete ovaj meni levo ili desno. Ili jednostavno raširite ovaj 3D prozori i izaberite način prikaza kako vam odgovara u skladu sa trenutnim potrebama. Meni trenutno odgovara ovaj ovdje material preview. Ovdje mi se pojavila tekstura koju sam napravio ovdje na levoj strani. Kao što vidite, ovi kvadrati na ovoj kocki su pravni kvadrati i generalno ono što je cilj je da uvijek prilikom UV unwrapa dobijete pravilne kvadrate, jer ako kvadrati nisu pravilni, onda će vaša tekstura neće biti pravilna, bit će izdužena u širinu ili visinu. Sad u ovom gornjem delu ovdje možete selektujete nod, to je zapravo ova tačka, možete selektujete edge, odnosno ovu liniju koja spaja dve tačke, i možete izaberete u face, odnosno da tako kažem ovaj poligon ovdje. I kako ovdje izaberete neki poligon, tako vidite i ovdje u unwrapovom delu. Unwrap bukvalno znači da neki objekat iz 3D zapravo preslikate u 2D okruženje. Zato što ova kocka je jednostavan 3D objekat, ima samo 6 strana, ovdje i ovdje u ovom 2D prikazu ove kocke vidite svih 6 strana. I kako ja na kocki biram određeni poligon, tako vidite šta je, koja će tekstura biti tu. Sada ako imate neku šarenu teksturu, možete ovaj kvadrat pomeriti tačno gdje vam je potrebno, recimo. Vidite kako ja pomeram ovaj kvadrat, tako se i tekstura u 3D prikazu pomera. Tako da možete tačno na vašu teksturu izabrati koji deo teksture želite vam se prikaže na određenoj strani kocke. S tim što sad ovo kod kocke je veoma jednostavno, ali kod nekih kompleksnih objekata to nećete baš uvijek moći da radite na taj način. Također, da biste imali prikaz ovdje u levom delu ovih objekata, to jest kvadratiće ili prvogornika, zavisi što će vam biti, ili trouglova, ovaj glavni prozor mora da bude u edit modu,
Ukoliko u object modu, nećete vidjeti ovdje na levoj strani ništa. Znači, moram da prebacim na edit mod i da izaberem sve ono što želim da mi se prikaže. Sad recimo ako držim shift na tasturi i biram objekte, onda će sve i ovdje da mi se prikaže. Također prečica na tasturi je A da izaberem sve objekte, to jest sve stranice ove kocke. Znači, ne mislim na sve objekte, ako bi sad bilo više ovdje kocka ili cilindara ili već nečega, znači samo ovaj, samo na ovom objektu na kome trenutno radim. Jel vidite, kad sam izabrao u edit modu, vidite da ova kamera i ovo svjetlo nije selektovano kad pritisnem A. Sad, ali recimo kad bih prešao na object mod i kad bih pritisnuo A, onda bi bili selektovani i ovi ostali objekti, ova kamera ovdje i ovo svjetlo. Dakle, vraćam se na edit mod i pritisnut ću slovo A na tasturi da izaberem sve ove stranice. Također, još jedna stvar koju možete da radite, sad se fokusiram ovdje na ovaj unwrapovani, da tako kažem, deo, odnosno UI editing. Također, i tu možete raditi sve što radite i u 3D prozoru. Dakle, pritiskom na slovo S možete, samo moram prvo da izaberem sve ono što želim. Dakle, isto ide selekcija, ide kao i u 3D prozoru, ako pritisnem slovo A, bit će sve tačke i sve linije selektovane. Kako pritisnem slovo G, mogu da pomeram, tako da mogu da tačno da postavim na onaj deo teksture koji mi odgovara na ovoj kocki, da to bude prikazano. Zatim mogu da pritisnem slovo S da menjam veličinu. Vidite, sad su i ovi kvadratići na ovoj kocki veći. Pošto je ova kocka i Blender je po defaultu ovu kocku unwrapao baš onako kako treba. Idealno, sad ću vam pokazati primjer onako kako ne treba da bude. Dakle, zapamtite sad. Vidite kako su svi kvadratići na kocki pravilni kvadrati. I to je zapravo idealno prikazana na objektu. Dakle, neće biti nekih distorzija. Samo ću uraditi ono baš ono što u ovom primjeru ne treba project from view, ali prvo moram da selektujem sve. Zatim project from view. I vidite kako je sad izgleda ovi kvadrati sad potpuno deformisani, jer kao što vidite na levoj strani, objekat je, da tako kažem, unwrapovan baš iz ovog pogleda. I to nije pravilno. Najbolje je da ovdje, ukoliko je moguće, naravno to uvijek nije moguće, da imate pravilne kvadrate od ovog unwrapovanog objekta. Sada ću da uradim UV Cube Projection. Imate ovdje već nekoliko predefinisanih stvari. E sad, kad sam uradio ovo, Blender je sad uradio jednostavnu stvar. Sve ove stranice kocke, da tako kažem, raširio ovdje i sad vidite kako su i kvadrati na ovoj teksturi sitni, zato što je obuhvatio celu teksturu, celu sliku. Ja najčešće koristim recimo Smart UV Project. Nekad često dodam i ovaj Island, sad ću vam pokazati što znači Island, ili u prevodu ostrvo. Samo ću staviti margina da bude malo veća između ovih, da tako kažem, ostrva. I sad su ova ostrva, odnosno kako se to u Blenderu zove island ili u prevodu ostrva, sada su sva ona razdvojena. Sada ću učitati neku konkretnu teksturu. Samo ću uraditi ovdje image, replace. Samo ću da izaberem neku od ovih slika koje sam već pripremio. I kao što vidite, sada sam dodelio ovoj kocki neku teksturu. E sad možete uraditi i drugu stvar, kao što sam već rekao, promjenom UV, recimo cube projection. Ali samo moram prvo, pre nego što radim unwrapovanje, da selektujem sve što želim da unwrapujem. Kliknem na UV i Cube Projection i automatski, pošto je ovo cube, odnosno kocka, on će automatski sve ove strane kocke da raširi ovdje da budu veličine ove teksture. Sad ja mogu to da smanjim ako želim da menjam neke detalje. Evo recimo
ovdje smanjim i recimo želim da se ova pukotina vidi tu. I dobro, sad je samo da vidim da izabrao sam baš tamnu stranu. Ajde, dodat ću ovdje još jedno svjetlo da ovdje malo osvetlim da se bolje vidi. Duplirat ću samo ovo svjetlo. Duplicate object i samo ću ga postaviti ovdje gore i pomerit ću ga. Mislim da će biti ok. I aktivirat ću ovaj drugi pogled koji vrši kalkulaciju i osvjetljenje. I kao što vidite, ovaj deo ovdje gdje sam želio da mi se prikaže ova pukotina, to se vidi u ovom delu ovdje. Eto, to je bilo na primjeru kocke. Kod drugih objekata se radi drugačije. Sad ću samo da ovo resetujem general. Kod kocke je to naravno najjednostavnije. Sada ću ovdje umjesto ove kocke staviti recimo cilindar. Add mesh i cilindar. E sad ona ovdje ima više ovih poligona naravno. I sad kad uradim UV editing, vidite kako izgleda. Blender ga je ovako automatski unwrapovao. I kliknut ću ovdje na image, new, stavit ću ovdje test 2 i ovdje ću da umjesto blank da stavim UV grid i ok. Naravno i ovdje moram da prebacim prikaz i da dodelim materijal ovom objektu. Dakle, base color će biti image texture i test 2. A ovdje možete da vidite da su sada ovdje na ovom gornjem delu, dakle na ovom gornjem i na donjem delu ovi kvadrati pravilni, a ovdje sa strane su zapravo pravougaonici. I ako zalepite vašu teksturu ovdje, bit će malo izdužena. To možete rešiti na zapravo na više načina. Možete uraditi sljedeću stvar, tamo moram da uđem u edit mod i da selektujem sve. E, dakle, možete to rešiti na više načina. Kao prvo možete da uradite scale, samo nisam dobro obuhvatio. Moram da obratim pažnju da je obuhvaćen samo ovaj ovdje deo. Bez ovih krugova. Možete uraditi scale, da ga scalujete po x osi i ovako da smanjujete. Odnosno da povećavate. I da namestite preko scalinga da vam vaša tekstura ne bude izdužena. I na kraju s ovako da smanjam u teksturu i evo ja sam sad ovdje dobio prilično dobar rezultat. Još je malkice izduženo, ali ću vam pokazati kako to bolje da rešite. Dakle, možete ovako, vam je brz način da preko scale-a to uradite, međutim imate i drugi način koji ću vam sada pokazati. Dakle, kliknem ovdje. Samo moram prvo da selektujem ceo objekat i da kliknem UV i Clear Sim. Dakle, u slučaju ako ste već predefinisali neki sim, da sve to bude očišćeno. I sad ću vam pokazati što zapravo znači sim. Sim je, definišite gdje će praktično objekat biti isečen i kako će biti kad se iseče, kako će biti, da tako kažem, razvučen na 2D površinu. Sad ću držim Shift, Taster, izabrat ću ovo i ovo i prebacit ću se samo. Dakle, izabrao sam ovaj gornji krug, donji krug i kliknut ću ovdje na ovu liniju. I također držat ću Shift Taster da selektujem ovdje. Dakle, kad biste sekli pravi cilindar i sekli biste ga ovako po ovoj liniji ovdje, po ovoj liniji ovdje i po ovoj liniji ovdje i onda biste ga rastavili, da tako kažem, na delove. I kliknut ću ovdje na UV i kliknut ću na Mark Sim. E, sad vidite, sim su mi praktično sada crvene boje i to znači da sam sad markirao kako želim da mi se unwrapuje preko ovih simova ovaj cilindar. Ali moram prvo da selektujem sve, pa onda da uradim unwrap. Sada je to već pravilno urađeno. Vidite sad kako sada izgleda ova ovdje tekstura, ovi kvadrati su sada pravi kvadrate, nisu deformisani, tako da će i vaša tekstura koju postavite ovdje biti pravilno nalepljena na ovaj objekat i neće biti izdužena ni po
x nipo y osi. Evo sada ću ovu teksturu da zamijenim, kliknut ću na replace i ubacit ću neku od ove dve teksture, ajde recimo gdje je rđe, na primjer, replace image, i evo, vidite, sad izgleda kao ovaj cilindar, kao da neki zarđali materijal, s tim što možda želite da vam rđa ide dole po ovo gdje je najviše zarađeno, da vam ide po nekoj donjoj ili gornjoj ivici. Već sam selektovao ovo što mi je potrebno, dakle ovi poligoni koji se nalaze sa strane, i zarotirati za 90 stepeni. I pritisnut ću G na tasturi i pomeriti ovdje. I kao što vidite, sada se ova rđa nalazi sa donje strane. Znači, nije više ovdje sa strane da se vidi ovaj sim, već je sa donje strane. Također, ako želite promijeniti neke detalje, recimo odavde, samo da kliknem na ovo. Sa G i pomerim, recimo, želim da mi se ovi detalji vide ovdje. I recimo, ovi detalji rđe će biti ovdje, i isto tako i za ovu donju stranu. Naprimjer, ovo stavimo ovdje i otprilike to bi tako funkcionisalo. Bitno je samo da vam ovi simovi ovdje sa leve strane ne beže izvan, jer ako vam iz nekog razloga beže van teksture, doći do ovako ružnih prelaza, kao što vidite sad, praktično ovaj ovdje krug je uzima u ovom delu ovu ovdje teksturu, a u donjem delu uzima ovu ovdje teksturu, jer je tako podešeno da bude repeat tekstur. Stavit ću recimo da bude klip, i evo sad neće biti ništa ovdje, i bit će ovaj del koji nema teksturu. Možete staviti i mirror, kao odraz u ogledalu, ali stavit ćemo samo na klip za ovaj primjer. Evo, na primjer, želim da mi se ovaj deo teksture vidi ovdje gore, i ovdje dole sam već namestio da mi se ova ovdje rđa vidi sa donje strane, samo moram da obratim pažnju da mi slučajno ne beži, samo ću grab i postaviti ovako. U principu to bi otprilike bilo to. Kako da lako pomerate ove slike ovdje? Jednostavno, ovdje možete sa točkićem da zoomirate ili da smanjite zoom. Kad pritisnete točkić i držite pritisnu točkić, onda pomerate deo slike koji vam odgovara. Ako imate neke, ako je baš teksturu u nekoj mnogo visokoj rezoluciji, imate puno detalja da možete da zoomirate. A ovo standardno u 3D prozoru, kad pritisnete točkić, rotirate pogled, shift i pritisnu točkić, pomerate pogled, i točkić naprijed, točkić nazad, zoomirate ili smanjujete zoom. Osim ovog krajnje najjednostavnijeg mogućeg načina lepljenja tekstura, možete raditi još neke dodatne stvari sa teksturama i odnosno materijalima, da im dodate dodate neke efekte da se presijavaju, da imaju bump. Šta znači bump? Bump, recimo, ovi detalji ovdje gdje je ova boja izguljena i gdje se nalazi ovi, kako se zove, rađe ovdje da bude malo ispupčeno. To što vidite kad okrenemo ovako sa strane, ovo je krajnje sada sve ravno. Je samo slika koja je nalepljena na objekat, ali zapravo je ovo ravno ovako iz daleka i ok. Ali kad se približite, potpuno je ravno. Dakle, možete i u teksturama da napravite ovo kao da izgleda ispupčeno i udubljeno, i da se recimo na ovim ovdje mestima gdje nije zarađalo presijava, a da ovdje gdje je zarađalo da se ne presijava, i tako dalje. Ali to su već neke napredne stvari. Još jedna zanimljiva stvar kod tekstura je da imate texture paint, da praktično direktno na 3D objektu dodajete neke detalje na teksturi, ali za ovaj početni tutorial na ovu temu, ja mislim, sasvim dovoljno, i onako se ovaj video
prilično dužio, da ga ne dužim. To je bilo to za ovaj put. Hvala na pažnji, doviđenja.